Koliko korisnika na području Okučana? Na području općine Okučana imamo 180 korisnika, imamo 30 zaposlenih, imamo jednu voditeljicu programa. I što to znači, znači za žitelje, odnosno za zaposlene mi, žene? Svi smo mi, gledajte, svjesni situacije koja je oko nas i u kojoj se mi nalazimo. Ja ću napomenuti da su broj korisnika od 180 jako bitno, to su naši stari ljudi, to je naša treća starosna dob, to su ljudi kojima su djeca po Europi, po Srbiji, po Bosni, to su osobe koje zasigurno, kojima zasigurno treba pomoć. A ne samo pomoć da im se nešto uradi, nego pomoć, lijepa riječ nekada znači više od ničega. Ali isto tako, gledajte, mi na području općine Okučani imamo novih 31 plaća, 31 plaća, to nije malo, ali najbitnije je kada su i korisnici i oni koji im pomažu sretni veseli. I na neki način, mnoge osobe su vjerojatno i same, starije pa malo i da, pozitive u životu. Točno, gledajte, ja sam to već napomenuo i govorit ću uvijek tijekom COVID-19, zasigurno smo imali veliki problema. Poglavito kako rasteretiti naš zdravstveni sustav, kako rasteretiti naš dom zdravlja. Mi smo to sve uspjevali usprkos svim nedaćama koje su bili ispred nas, ali reći ću sljedeće da i te naše osobe koje su bile prije radile u tom programu i danas pojedine od njih rade, oni su pomagali tim starim i nemoćnim osobama i za vrijeme COVID-a. To je jako bitno. Jer gledajte, ako ćemo realno gledati 180 korisnika, to je manje 180 ljudi koji će nam posjećivati dom zdravlja i koji će neko skrbi o lijekovima, njihovim osnovnim dažbinama, o potrebama koje su im potrebne. Te starostne osobe ne izlaze nam van previše iz kuća. Znači, to je već jedan vid i prevencije i protiv COVID-a i protiv svega onoga što je kod nas. U suradnji sa LAG-om, zadovoljni ste? Lokalna agencija za razvoj LAG Zapadna Slavonija, općina Okučani i Bogičevci zasigurno imaju dobru suradnju. Mi smo osnivači tog LAG-a i naravno da moramo iskrbiti u tom LAG-u. I ja sam prvi taj koji će se boriti, jer u budućnosti lokalna agencija za razvoj nam je jako bitna. Ne samo u ovom projektu, nego i u budućim projektima, gdje će zasigurno biti on nositelj projekata, mi kao općine bit ćemo samo korisnici. Posebice na našem području, to je zaista svrsishodno. Pa jasno, pazite, pogledajte s našeg područja, mi znamo da na bivšoj općini Nova Gradiška imamo ovih programa koje su samostalno općine išle. Mi smo bili mišljenja općine Okučani, Bogičevci, Stara Gradiška da mi idemo skupa, a isto tako smo i mišljenja da je to da ujedno jačamo i našu lokalnu agenciju za razvoj, a isto tako i kapacitete koje mi imamo u samim općinama. Moram napomenuti i još ponovno reći da ovo nije početak sam programa, ovo je jedan program koji će ići zasigurno u budućnosti i mi njega moramo gajiti i naravno moramo se skrbiti o njima. Zahvaljujem. Hvala.